Zemlja stenje. Požari bijesne kontinentima, ostavljajući crne ožiljke na zemlji. Uragani, nekad rijetke zvijeri, sada pustoše obale zastrašujućom redovitošću. Poplave potapaju gradove, pretvarajući nekada prometne ulice u mutne vodene putove. Ovo nisu obične prirodne nepogode, prijatelji. Ovo su znakovi upozorenja, predznaci svijeta izvan ravnoteže, svijeta koji balansira na rubu Božjeg suda. Biblija nas upozorava na ova vremena. Evanđelje po Luki, poglavlje 21, stihovi 25 do 26, govori o znacima na suncu, mjesecu i zvijezdama i ljudima koji padaju u nesvijest od straha i iščekivanja onoga što dolazi na svijet. Ove riječi, nekada obavijene velom vremena, sada odjekuju jezivom jasnoćom. Tkanje našeg planeta se raspada, odražavajući duhovni raspad koji proždire naše društvo. Mi smo generacija bombardirana slikama planeta u nevolji, ali toliko mnogo ljudi okreće glavu. Oni se drže šupljih utjeha, zakopavaju glavu u pijesak znanstvenih poluistina i političkih manipulacija. Ali istina, prijatelji, je puno dublja, puno uznemirujuća. Nismo svjedoci pukih klimatskih promjena. Mi smo svjedoci same Božje ruke koja se pruža s neba kako bi uzdrmala svijet prožet grijehom i pobunom. Sjeme ove krize posijano je davno, u Edenskom vrtu. Adam i Eva, zavedeni šeputanjem zmije, odlučili su zanemariti Božju izravnu zapovjed. Posegnuli su za zabranjenim voćem, tražeći znanje koje nadilazi njihov položaj, žudeći da i sami budu kao Bog. Taj čin prkosa, taj praroditeljski grijeh razbio je sklad između Boga i čovječanstva i pokrenuo lavinu posljedica koje odjekuju do danas. Danas taj isti duh arogancije i pobune buja u srcu čovjeka. Gradimo tornjeve tehnologije, uvjereni u vlastitu domišljatost, vjerujući da možemo kontrolirati i same sile prirode. Stvaramo život u laboratorijima, petljamo se s građevnim blokovima stvaranja, tapšajući se po ramenu zbog vlastite genijalnosti. Ali naša mudrost je tek ludost u Božjim očima. Zaboravili smo svoje mjesto, zaboravili da nismo gospodari ovog svijeta, već samo upravitelji kojima je povjerena briga o njemu. Kroz Sveto pismo nalazimo brojne primjere Boga koji koristi prirodne katastrofe kako bi kaznio zloću čovječanstva. Poslao je 10 pošasti na Egipat, pretvorio im rijeke u krv, pustio rojeve skakavaca na njihove usjeve, sve zato što je faraon otvrdnuo srcem i odbio se pokajati. Poslao je veliki potop kako bi očistio zemlju od njezine pokvarenosti, poštedjevši samo Nou i njegovu obitelj, koji su ostali vjerni usred raširene iskvarenosti. I ne zaboravimo gradove Sodomu i Gomoru, progutane vatrom i sumporom, gorući testament dubine ljudske izopačenosti. Ovo nisu samo priče, prijatelji, već opomene, utkane u tkivo naše duhovne baštine. One služe kao tmurni podsjetnik da je Bog pravedan, da neće zauvijek tolerirati grijeh. Njegova strpljivost, iako beskrajna, nije beskonačna. Eskalirajući kaos koji danas vidimo, potresi, tsunami, uragani, neviđene snage, jesu li to odjeci tih drevnih sudova? Jesu li oni znak da smo ponovno skrenuli s Božjeg puta, da su naša srca postala hladna i udaljena od njegove ljubavi? Četvrti dio, može li čovjek nadmudriti Boga? Glupost zemaljskih rješenja. Svijet grozničevo traži rješenja, ulažući milijarde eura u poreze na ugljik i projekte obnovljive energije. Propovijedaju evanđelje održivosti, potiču nas da recikliramo plastiku i vozimo električne automobile. Ali ti napori, koliko god bili dobro namijenjeni, u konačnici su uzaludni. Oni su samo flasteri na zjapećoj rani, očajnički pokušaj liječenja simptoma dok se osnovna bolest zanemaruje. Jer prava kriza, prijatelji, nije atmosferska, ona je duhovna. To je kriza srca, kriza vjere. Okrenuli smo se od svog stvoritelja i umjesto toga obožavamo oltar materijalizma, sebičnosti, instant zadovoljstva. Prihvatili smo sekularni svjetonazor koji negira postojanje samog Boga, svjetonazor koji uzdiže čovjeka do statusa božanstva, dok se naš stvoritelj odbacuje u kantu za smeće mitologije. Dok ne priznamo ovu temeljnu istinu, dok se ne suočimo s duhovnom truleži u srži našeg društva, svi naši napori da se borimo protiv klimatskih promjena bit će uzaludni. Ne možemo se izvući iz ove krize inženjeringom, baš kao što ne možemo pobjeći od vlastite sjene. Peti dio, jedini izlaz, pokajanje i nada u otkupljenje. Međutim, postoji nada. Postoji izlaz iz ove tame, put do ozdravljenja i obnove. Ali to nije put popločan solarnim panelima i vjetroturbinama. To je put popločan poniznošću, pokajanjem, povratkom u ljubavni zagrljaj našeg stvoritelja. To je put Isusa Krista, Sina Božjega, koji je došao na ovu zemlju da nam ponudi spasenje od naših grijeha. Nema spasenja ni u kome drugom, kaže nam Biblija u Djelima apostolskim, poglavlje 4, stih 12, jer je dano pod nebom ljudima drugo nijedno ime po kojemu se možemo spasiti. Ovdje se ne radi o praznim ritualima ili slijepoj privrženosti dogmama. Radi se o temeljnoj preobrazbi srca.
odbacivanju sebičnosti i grijeha i približavanju Božoj ljubavi i oprostu. Radi se o priznavanju naše potrebe za spasiteljem, priznavanju da se ne možemo spasiti vlastitim naporima. 6. dio, donošenje odluke, uski put do spasenja. Nalazimo se na raskrižju. Jedan put vodi do kontinuirane pobune, do daljnjeg propadanja u kaos i osudu. Drugi put, put manje prohodan, vodi do spasenja, do pomirenja s Bogom, do obnove sklada koji je davno izgubljen u vrtu. Izbor je na nama, prijatelji. Možemo nastaviti širokim putem uništenja, držeći se svog ponosa i samodostatnosti, ili možemo odabrati uski put pokajanja, prihvaćajući ljubav i oprost koje nam Bog tako slobodno nudi. Jer Bog je tako ljubio svijet, podsjeća nas Evanđelje po Ivanu, poglavlje 3, stih 16, da je dao svog jedinorođenog sina, da tko god u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. To je obećanje koje nas čeka, obećanje nade i obnove, obećanje budućnosti oslobođene straha i neizvjesnosti, koji danas drže naš svijet u šaci. 7. dio, iza oluje, obećanje je ispisano na nebesima. Oluje će i dalje bjesnjeti, zemlja će i dalje stenjati pod teretom našeg grijeha. Ali za one koji vjeruju u Isusa Krista, postoji mir koji nadilazi kaos, nada koja drži dušu usidrenom usred životnih oluja. Ne moramo biti obuzeti strahom, jer znamo da naša konačna sudbina ne leži u hirovima prirode ili spletkama čovjeka, već u ljubavnim rukama našeg Stvoritelja. Nemojmo se dati zavesti lažnim obećanjima ovog svijeta, zavodljivim glasovima onih koji niječu istinu Božje riječi. Umjesto toga usmjerimo pogled prema vječnom, prema nepokolebljivom temelju Božje ljubavi i hrabro zakoračimo u budućnost, znajući da nismo sami, da smo čvrsto držani u njegovoj ruci. Oluje će doći, da, ali nas neće pobijediti, jer mi smo više nego pobjednici po onome koji nas je ljubio.